Radnici MK Slavonije u prošlosti su imali sigurnu budućnost, a sada se pitaju kako preživjeti. Dočekali su i da umjesto uskrsnice dobiju humanitarnu pomoć. Za propast MK Slavonije i lošu privatizaciju nezavisni kandidat na listi Ante Đapića za osječko-baranjskog župana Josip Vuković kriv je osječkog gradonačelnika Krešimira Bubala. Bubalov dolazak bio je najavljen na podjeli paketa, no nije se pojavio, a radnicima MK Slavonije nije se čak ni ispričao. Vuković je izjavio kako je osječki gradonačelnik htio iskoristiti blagdan Uskrsa da bi skupio jeftine političke bodove među radnicima. Pokazujući sakupljenu dokumentaciju, Vuković je zaključio kako je Bubalo dio tima svog šefa koji je radio na privatizaciji svih poduzeća u Slavoniji i Baranji i odgovoran je što je MK Slavonija opljačkana za 15 milijuna eura, 4000 jakni i 153 stana. A zbog svega će Vuković već danas podići i kaznene prijave. Uskrsnu čestitku javnosti uputio đakovačko-osječki nadbiskup monsinjor dr. Marin Srakić. Nadbiskup se osvrnuo i na masovne otkaze i nezaposlenost, te poručio kako društvo ne smije upasti u kolektivnu tugu, jer se iz tuge teško izlazi, no isto je tako mišljenja da sadašnji ekonomski stručnjaci i političari nisu dovoljno mudri da pronađu izlaz iz situacije. Tu i tamo se nešto poduzima, ali rezultati nisu bog zna kakvi, ocijenio je nadbiskup rad vladajućih. Osvrnuo se i na izrazitu skromnost novog pape Franje i njegove preporuke da ga u tome prati cijela crkva. Srakić je rekao da i on živi u skromnosti, da u salonima samo prima novinare, te da objeduje s ostalima u zajedničkoj kuhinji. Mi već skromno živimo, tako da je lekcija o skromnosti pape Franje na neki način suvišna, zaključio je pomalo neočekivano nadbiskup. Članovi udruge 3. A brigade Zenge Kune predstavili su projekt Ministarstva obrane na kojemu su radili 2 godine. Riječ je o vojnoj monografiji u kojoj je utkan ratni put kao priča, svezak ratnih fotografija, osobnih rokovnika te razgovora sa zapovjednicima koji su vodili ključne borbene operacije kao i s vojnicima koji su branili Hrvatsku. Ovom su prigodom najavili 22. obljetnicu brigade koja će biti obilježena 29. travnja. Jedan od ključnih događaja bit će otkrivanje spomenika poginulim i umrlim braniteljima 3. gardijske brigade koji će biti postavljen u sveučilišnom kampusu. Šarana donirali su pučkoj kuhinji Osječko Karitasa članovi zajednice športskih ribolovnih društava Osijek. U sklopu korizmenog projekta Blaženije je davati nego primati, već tradicionalno ovo predblagdansko vrijeme doniraju ribu namijenjenu ljudima u potrebi. Ove će godine biti pripremljeno oko 250 toplih obroka za korisnike pučke kuhinje. Budući da je broj korisnika porastao u odnosu na prošlu godinu, a povećavat će se i dalje, itekako su više nego dobrodošle sve donacije usmjerene na adresu Osječkog Caritasa. Plivači i plivačice Osijek Žita na prvenstvu Hrvatske u plivanju za sve dobne kategorije koje se održavalo u Rijeci u 50-metarskom bazenu pod vodstvom trenera Aleksandra Tompe i Ivana Sabe osvojili su čak 19 odličja. Trud se isplatio mladim plivačima ne samo u Rijeci jer su pokazanim rezultatom zaslužili i poziv za mladu reprezentaciju Hrvatske. Nora Grevinger, Laura Bjelić i Laura Herek nastupit će na troboju mladih reprezentacija Hrvatske, Slovenije i Srbije sljedeći vikend u Sloveniji u Kranju. Sutra će u kopnenoj Hrvatskoj biti djelomice sunčano, ujutro mjestimice uz maglu, navečer i u noći uz jačeno oblačenje s kišom. U četvrtak se očekuje postupno jačanje nepovoljnog vremenskog utjecaja, što će osjetljivim ljudima donijeti razdražljivost, glavobolju i neraspoloženje, a tijekom noći na petak i poteškoće sa snom. Vjetar će biti slab južnih smjerova. Jutro će biti hladno s temperaturama između -5 i 0, dok se danju očekuje osjetno zatopljenje u odnosu na prethodne dane, a mjerit će se većinom od 5 do 10 stupnjeva Celzijevih.